Roman uglednog češkog romanopisca Tomaša Zmeškala, životopis crnog bijelog janjeta, priča je o odrastanju blizanaca crne boje kože. Jedno od glavnih obilježja Zmeškalova stila je oko za detalj, poetičnost te sposobnost da uhvati i izrazi esencijalne emocije svojih likova i stvori pravu atmosferu. Svi su bili potpuno tihi, čak ju je i brat počeo slušati, a učiteljica je rekla: "Djeco, sad nam je Lucinka ispričala vrlo lijepu bajku, zar ne? Za ovo ću ti u tvoju knjižicu otisnuti još 3 ježića." U tom je trenutku Luciji bilo krivo što ne zna kad su točno ježevi dobili boju, ali i onako ih je jednako kao i zvijezdica imala najviše u razredu. Tako da to i nije bilo toliko važno, no učiteljica je nastavila: "Ali mi, djeco, znamo da je to samo bajka, jer je svijet od davnina bio u boji." U tom se trenutku javio Vaclav i upitao što znači od davnina. Na što mu je učiteljica Vistrečilova rekla da je to isto kao od početka, što već zna. A Lucy je samo mislila kako je opet sramoti, blesavac jedan blesavi. Ali najgore je bilo kad je učiteljica rekla da svi znaju kako je svijet oduvijek u boji, samo su fotografije bile crno-bijele. Radnja ovog nadrealnog crnohumornog romana započinje u Terezinu, mjestu u današnjoj Češkoj gdje je za Habsburškog carstva izgrađena najmodernija vojna utvrda, koju su nacisti tijekom Drugog svjetskog rata primijenili u tranzitni logor. Uskoro u Terezinu počnu nicati brojne suvenirnice, restorani pa čak i diskoteke, a glavni lik, kojem ni u jednom trenutku ne saznajemo ime, dobiva ponudu da svoj komercijalno-poslovni projekt primijeni u Bjelorusiji. Kidam u Prag, u zračnu luku. Da, kidam, hodam jarkom, bolje reći, mrvicu obavim, mastim oblakom jer pijem. U zadnje sam vrijeme sa studentima Terezinskog komenija pio kao smuk. Sad, dakle, hodam uz cestu, učestalo se vučem po prokopu jer ne želim da me ugledaju policajci iz ophodnog vozila. Ne želim da me ulove, ne želim da me upitaju za požar u Terezinu. Kad se stropoštam u prokop, uglavnom se onako leđima u zemlju, no to, na to sam se sveo. Hodam tako lagano u Prag u zračnu luku. U boci je ostalo još samo Sarina vina. Pojeo sam meso koje su mi dali. Nisam ga htio jesti, dugo nisam, ali onda je išlo, treba mi snage. Mjesec je već gotovo krugao. Terezinske bedeme od crvenih cigala odavno sam ostavio za sebe, sve te zidove rodnoga grada. Grada koji je, kako je moj tatica rekao, osnovala carica Marija Terezija, od čijeg su vremena kroz njega prošle stotine tisuća vojnika i tekolikih vojski. Carica Marija Terezija voljela je vojne mimohode, govorio je moj tatica major, vojne glazbe koji je volio terezinske mimohode s pleh muzikom. Ruski hljepčić bit će zanimljivo štivo za svakoga ko voli jesti, kuhati, razmišljati i pisati o hrani. Genisovu kulinarsku filozofiju krasi isto što i njegov jezik: dubina jednostavnosti, ljepota nepretencioznosti i humor hedonista. Čovjek je veći dio svoje povijesti proveo kao nomad. Zbog toga nas čak i danas, kad smo se već trajno nastanili, zna obuzeti atavistička čežnja za premještanje. Obično se ona utažuje turizmom. U njega svatko ulaže koliko može, hoće i koliko mu je dano. Jedni u 80 dana proputuju svijet, a drugi 8 dana ne ustaju sa svojih ležaljki. Bez obzira na to tko, kako i kamo ide, svima nam je zajednički put. A hrana koju jedemo na putu drukčija je od hrane koju jedemo kod kuće. Prvo bi trebalo osvijestiti da su pustolovine duha i tijela nerazdvojive, pa čak i u situaciji kada one započinju s tvrdo kuhanim jajima u kolodvorskom bifeu. Kod kuće jedemo jer to želimo, a na putu nam glad dodatno potpiruje znatiželja. Tranzit izoštrava naš okus. Za znatiželjnoga je putnika apetit moćno spoznajno oružje. Uzdajući se da je tako, pozivam čitatelje na putovanje kroz kuhinje raznih krajeva svijeta.
Ovi zapisi nisu tipični putopisi. Naime, po dalekim i bliskim zemljama putovat ćemo zahvaljujući njihovim kulinarskim tradicijama i strastima. Na nama je da pokušamo osluhnuti sve što nam te tradicije mogu izbrbljati. Jer jedino kulinarstvo polazi za rukom okupiti za jednim stolom sve specifičnosti nacionalne kulture kako bi strancu ispričao svoju najintimniju povijest.